Večeras su Dnevniku donosimo. Predstavnici Opatije i Beča pokušali su na današnjem skupu pronaći odgovor na pitanje jesu li zajedničke kulturno-političke strategije malih i srednjih država moguće unutar Europske unije. Zaključak, može se. A dokaz tome je i dolazak u Opatiju vrhunske produkcije operete Vesela Udovica, koja će svoju opatijsku premijeru doživjeti iduće godine. Istog dana kada i u ostalim europskim gradovima u nedjelju 22. lipnja i u Rijeci će se raznim sportskim manifestacijama obilježiti Dan vodenih sportova. Održat će se tako natjecanja u skokovima u vodu i daljinskom plivanju, te tradicionalni Sinko Cup mlađi kadeti Vaterpolo kluba Primorje odigrat će utakmicu sa vršnjacima iz Kostrene. Mada se nalazimo usred godine, u Opatiji su odlučili nagraditi svoje sportaše koji su na velikim međunarodnim ili pak državnim natjecanjima ostvarili zapažene rezultate. Jer, kako je naglasio gradonačelnik Ivo Dujmić, rezultata ima toliko da će se do kraja godine održati sigurno još jedno sportsko druženje s opatijskim sportskim šampionima. U četvrtak vrijeme slično današnjem, ali uz još koji stupanj višu temperaturu. Promjenjivo sunčano s više ili manje na oblake kroz dan i, kako pokazuju prognostičke karte, bez izgleda za kišu. Vjetar će i nadalje najčešće puhati smjera bure sjeveroistoka, ali tek na momente oko podneva nešto jače. Maksimalna dnevna oko 27 stupnjeva za područje Rijeke, na Kvarneru i koji stupanj viša, kao i južnoj Istri u Gorskom Kotaru oko 20 stupnjeva. Najniža uz obalu oko 17 stupnjeva, u Goriju tijekom noći deka još dobro dođe. Opatijski hotel Bristol ugostio je danas sudionike okruglog stola koji je imao za budućnost opatijskog turizma iznimno zanimljive govornike i teme o kojima se razgovaralo. Razmjena iskustava gosti iz Beča i opatijskih domaćina rezultirat će još većom i jačom kulturnom suradnjom u bliskoj budućnosti. Opatija i Wien verbinden eine lange Geschichte. Postoji tu cijeli niz ivenata koji se od strane Kvarne turistika i AEI-a organiziraju upravo u svrhu popularizacije Opatije u Beču, ali i da se istovremeno poveća i broj gosti u Opatiji. Ovakvi skupovi i razni događaji održavaju se već redovito. Tu je na primjer i Bečki tjedan kao i Bečki bal. Najveća korist od tog velikog prijateljstva dvaju gradova, na čelu sa gradonačelnicima i turističkim djelatnicima, usmjerena je ka još svjetljoj budućnosti opatijskog turizma. Postavlja se pritom pitanje koliko su kulture Opatije i Beča zapravo kompatibilne. Postoje osobitosti koje se ne mogu usporediti. S jedne strane, Opatija ima iznimni zemljopisni položaj, ima i more, što Beč naravno nema. I oduvijek je postojala ta čežnja Bečlija za Opatijom. Zato su oni ovdje svojevremeno izgradili vile. Nastala je i istočna željeznica koja je kroz povijest vozila goste iz Opatije u Beč i obratno. S druge pak strane, Beč je velegrad sa oko 2 milijuna stanovnika. To ima svojih pozitivnih strana kojih Opatija ne može trenutno imati. Tako da su se dva grada u biti kroz povijest nadopunjavali i razvijali veliko prijateljstvo. Koji je prvi projektni cilj? Što će Bečani pokloniti Opatiji u narednom razdoblju? This should come up in 2015. Zamišljeno je da se projekt opereta Opatija realizira 2015. u suradnji sa Bečkom produkcijom. Kao što u Opatiji ili u nekim drugim, na primjer njemačkim gradovima, postoji ljetni festival, tako i mi u Beču imamo svoje Bečko ljeto. Ideja je u Opatiju dovesti grandioznu produkciju predstave Vesele Udovice Franca Lerera, koja je najbečkija opereta čija je radnja smještena u Parizu, a čiji protagonisti su ljudi iz hrvatskih primorskih krajeva. No kako bi Opatija trebala kulturnu ponudu pružiti gostima da bi uspjela postići ono što ima Beč kada je riječ o kulturi i turizmu? Pa to se, mislim, treba nasloniti na razvoj operete, po uzoru na ono što su u Beču učinili. Uglavnom, osloniti se na tradiciju kao takvu. Za Bečane vidjeti Opatiju uvijek je bio san. Jednako je i danas kao i prije sto i više godina kada je Opatija predstavljala eleganciju, dobro vino, zabavu, odmor i druženje. Nastavak održavanja takve povijesne tradicije znači će i dolazak još većeg broja gostiju iz glavnog austrijskog grada na Opatijsku rivijeru u budućnosti. Najave austrijskih gostiju izrečene na Opatijskom skupu naišle su na pozitivnu reakciju domaćina. Opatijski turizam i Opatija uvijek podržava ovakve okrugle stolove iz razloga tog što sama povijest Austrije, Beča i Opatije dobro znamo jako povezana. Znači, svaki takav projekt koji bi se desio u Opatiji i ta povezanost čini projekt jeftinijim u toj suradnji, a pogotovo ako se možemo okrenuti sredstvima Europske unije koji
definitivno pomažu da taj projekt se izrealizira što jeftinije za u interesu i građana Austrije, naših gostiju i normalno građana Opatije. Europski plivački savez u nedjelju 22. lipnja obilježava Dan vodenih sportova. U akciju se drugu godinu zaredu uključuju i riječki klubovi koji će tog dana na bazenima Kantride organizirati niz natjecanja. Otvoreno prvenstvo Hrvatske za kadete i juniore u skokovima u vodu, Synchro Cup, natjecanje daljinske plivanje Tanosi Plivat i vaterpolo utakmicu mlađih kadeta Primorja i Jadrana. Dan velikog plivanja koji još je jednom detalju poseban. Kojim se na neki način završava dvotjedni bogati sportski program povodom proslave Dana Svetog Vida, zaštitnika našega grada. Dakle, Europski dan vodnih sportova održat će se na bazenima Kantida i u akvatoriju ispred bazena Kantida pod službenim lokalnim nazivom Homo si Plivat. Natjecanje dakle će se održati u 4 atraktivna sporta. Na njemu će sudjelovati brojni sportaši iz ostalih europskih zemalja, iz Hrvatske i ostalih europskih zemalja, pa prema tome možemo reći slobodno da je ovo međunarodni europski dan vodenih sportova i vjerujem jedan od najvećih u ovom dijelu Europe koji se obilježava na ovaj način. Naravno i ovaj put se grad Rijeka uključio u organizaciju ovog natjecanja i koristim priliku da se zahvalim svim prisutnima kao i onim ostalima koji su dali puno truda da bi u organizaciji proslave ovog dana. Na kraju pozvao bih sve one ljubitelje sporta da dođu na naše bazene u što većem broju, da uživaju u tim natjecanjima. Također pozivamo i sve one koji žele učestvovati u daljinskom plivanju, istina bit će to malo kraća staza od 200 metara, da sudjeluju. Pa kako imamo i ovu tradicionalnu trku Homo Sea Tech, pokušamo napraviti u sljedećim godinama da imamo i tradicionalnu plivačku trku Homo Sea Plivat, pa vjerujemo da će ona saživjeti sa građanima i da će svake godine biti sve više i više građana na toj trci. U nedjelju 22. lipnja od 11.00 sati u akvatoriju ispred plaže Ploče drugu godinu zaredom u organizaciji Kluba daljinskog plivanja Primorje održat će se manifestacija Homo Sea Plivat, natjecanje u daljinskom plivanju na 1000 i 5000 metara. Mi smo već lani aktivno sudjelovali, a ove godine smo dobili upravo vezano za to mogućnost, odnosno savez nas je, mi smo se kandidirali, a savez je prihvatio kandidaturu za državno prvenstvo na 5000 metara open water swimming, znači u daljinskom plivanju, i Cro Cup će se plivati sad svake godine u Rijeci, ako bude sve okej. Organizatori priželjkuju veliki odaziv plivača. A bit će jedno 100 natjecatelja. Znači, ujedno ova trka je izborna trka za reprezentaciju, juniorska. Nadamo se našoj članici sad na juniorskom europskom prvenstvu u Izraelu i jako nam je bitna ova trka. U organizaciji kluba sinkroniziranog plivanja Primorje Aquamaris, koji ove godine obilježava 20 godina djelovanja, od petka do nedjelje 20. do 22. lipnja održat će se 14. Primorje Synchro Cup u sinkroniziranom plivanju. Ove godine je i 20 godina sinkro plivanja u Rijeci, pa evo, jedna mala obljetnica, nećemo je dizati na veliki nivo, ali evo, da se podsjetimo. Kako je već Bojan spomenuo, ekipe iz ovih država, ukupno je za sad prijavljeno 118 plivačica, 38 juniorki i 80 mlađih juniorki. One će se natjecati u sve 4 discipline sinkroniziranog plivanja, znači solo, duo, tim i kombinacija. Natjecanja započinju u petak poslije podne figurama, to je taj recimo tehnički obavezni dio u sinkroniziranom plivanju, i u subotu nastavljamo tijekom jutra sa rutinama, popodne ćemo napraviti službeno otvaranje u 16:30 sati, nastavit ćemo dalje nakon službenog otvaranja će biti jedna kategorija dueta, timovi i kombinacije, i u nedjelju ujutro onda ostale discipline. Mada se nalazimo usred godine, u Opatiji su odlučili nagraditi svoje sportaše koji su na velikim međunarodnim ili pak državnim natjecanjima ostvarili zapažene rezultate. Jer, kako je naglasio gradonačelnik Ivo Dujmić, rezultata ima toliko da će se do kraja godine održati sigurno još jedno sportsko druženje s opatijskim sportskim šampionima. Okupili smo se da vam se još jednom zahvalimo.
da ste vi promotori grada Opatije, da ste naš ponos, to vi znate. Eto, upravo zbog svih tih vaših sportskih rezultata, mi ubrzano nakon niz godina gradimo sportsku infrastrukturu, ali nikad ne možemo tako brzo koliko biste vi željeli. Napravili smo ovu velebnu sportsku dvoranu, rekao sam, nisam zaboravio, nećete mi zamjeriti, sljedeći na redu je nogometni klub Opatija, igralište da napravimo drenažu, nove prostorije, jer onaj centar grada ne može ići u komercijalno, ono mora ostati vama sportašima. Neko kaže prevredan prostor, ja kažem ništa nije vrednije od vas. Ono mora ostati za ovu omladinu, nogometni klub. Prema tome, polako, ali uporno, sve ćemo to izgraditi, ima jako puno potreba i morate shvatiti da nije to lako. Moglo bi se reći da je Opatija grad uspješnih sportaša, a kako je danas u sportu novac važan čimbenik u kreiranju uspjeha, šampiona bi bilo i više da je više sponzora. Mene žalosti što jedino financiranje je spalo na grad, a potrebe su velike. Svatjam, bio sam evo i na vašoj zadnjoj nogometnoj utakmici protiv Grobničana, vidio sam šta su oni napravili. I shvatio sam da bez pomoći gospodarstva, stalno pokušavam gospodarstvo reći, morate se uključiti svi malo u sufinansiranje, jer to je kao što je promocija grada, tako je vaša promocija. To ide polako, ali budimo uporni, ja ipak mislim da će bolja vremena doći i da će se i oni uključiti. A evo tko su pohvaljeni opatijski sportaši: Mateja Kršanac, Mateo Šepić, Ivan Košta, Paolo Mavričić, Pamela Samardžić i Suzana Lunder, Raisa Gojak, Zvonimir Živković, Maja Zorić, Azra Saleš, Ivona Tubić, te momčad vaterpolo kluba Opatija 1981. i nogometni klub Opatija. Hvala vam lijepo za sve ono što činite i to je samo jedno malo druženje. Pokušat ćemo eto, dva puta godišnje, jer ima toliko rezultata, nemoguće vas i sve skupa okupiti. Nemojte zamjeriti ako smo nešto propustili ili ako ne možemo udovoljiti svim vašim zahtjevima, ali prema svim našim mogućnostima, vjerujte mi da ste na vi na prvog mjesta. Hvala vam još jedan put i lijepo se večeras družite, zabavite, malo ćemo ovako popričat, pa možda jedan drugome i rečemo nešto što nismo stigli tokom ovih mjeseci. Hvala vam lijepo. A na svoj su način sportašima zahvalile i članice Klape Volosko. Nakon rušenja dvaju objekata, jednog poslovnog prostora na budućoj trasi četverotračne prometnice, skinuti su zaštitni paneli uz Green Garden i započela je izgradnja nove prometnice Šijana Stancija Peličeti, koja će u konačnici omogućiti brži i sigurniji ulazak i izlazak iz Pule iz smjera Istarskog ipsilona. Biće to prometnica sa po dvije trake u svakom smjeru, na njoj će se izgraditi i dva kružna toka te pothodnik za okolne poljoprivrednike i žitelje. Investitor projekta su Hrvatske ceste, a izvođač radova je zajednica ponuditelja Vijadukt GP Krk i Strabag. Rok u kojem bi prometnica trebala biti gotova je 5 mjeseci, dakle do listopada ove godine. Ukupna vrijednost radova procijenjena je na 28,5 milijuna kuna. Premda se prvotno najavljivalo kako će se najprije izgraditi dva kružna toka, svaki promjera 25 metara, zbog turističke sezone odlučeno je da se najprije izgrade dvije nove prometne trake, a rotori će se početi graditi nakon ljeta. Tako će se promet tijekom ljetne špice, radovima unatoč, gotovo nesmetano odvijati dosadašnjim dvijema trakama. Sigurno da se svi skupa veselimo iz razloga što smo morali zbog financijske konstrukcije izgradnju kružnog toka u Šijani i spoju sa stancijom Peličeti, dakle našim Ipsilonom, udvojiti u nekoliko faza. Kružni tok je napravljen, međutim ovo što je sad neophodno upravo i radi sigurnosti i protočnosti prometa, izgraditi dodatna dva manja kružna toka i osigurati četverotračni promet od Ipsilona do ulaska u grad Pulu. S time da tu ne stajemo, dakle, mi imamo ambiciju i od Šijane do Veloga Vrha urediti kompletnu zaobilaznicu četverotračnim prometom, za što se sada priprema projektna dokumentacija koja je neophodna kako bi sutra mogli ići u izvođenje samih radova.
Osim potpuno nove dvotračne prometnice, izvođači radova treba će preslagati instalacije od novog rotora na ulazu u grad sve do stancije Peličeti. Gradit će se i nova oborinska odvodnja te fekalna kanalizacija, javna rasvjeta, zeleni pojas, vodovodna mreža, HEP-ove i HT instalacije te izgraditi zaštita od buke. Također, na toj novoj dionici dugoj 1564 metra gradit će se pješačke i biciklističke staze, a izgradit će se i nova autobusna stajališta. Cilj projekta je, istaknula je predsjednica Visokih Jablana Mihaela Jović-Karešin, unaprijediti mogućnost zapošljavanja osoba s invaliditetom motiviranjem poslodavaca za njihovo zapošljavanje. Projekt među ostalim teži unaprijediti kapacitete samih osoba s invaliditetom i njihovih udruga te promocije njihovih talenata i sposobnosti. U sklopu projekta biti će organizirana široka zagovaračka kampanja za podizanje javne i institucionalne svijesti i upravo u toj kampanji sudjeluju Istarska županija, grad Pula i udruga slijepih. Jović-Karešin pojašnjava kako se u sklopu te kampanje razvija online komunikacijska platforma koja će omogućiti širu raspravu o ovoj temi, a istovremeno se snima i 7 kraćih video uradaka koji će predstaviti sposobnosti i kapacitete osoba s invaliditetom za rad na otvorenom tržištu. 5 ih je već snimljeno, a posljednja 2 snimaju se ovih dana u Istri. Njihovi su glavni akteri poznati glazbenik s cerebralnom paralizom Erik Balija i mladi soboslikar s intelektualnim poteškoćama iz Pule Femi Aliju. Naime, to su naši pobjednici. Cijela kampanja ide pod motom pobjednici, budući da smatramo da osobe s invaliditetom, prelazeći sve barijere koje su im svakodnevno u stvari postavljene, su zaista pobjednici, jer svakodnevno savladavaju ove velike barijere, i sad nas očekuje u stvari kampanja u 6 gradova. Istarski podžupan Miodrag Čerina istaknuo je kako Istarska županija na sebe preuzima obvezu da napravi sve što je u njezinoj moći za promociju ovog projekta. Cilj nam je senzibilizirati javnost, organizirati u 11. mjesecu jedan dan, ja ću nazvati informativni, edukativni, promotivni dan u kojem ćemo gospodarstvenike, osobe koje mogu pomoći u zapošljavanju invaliditeta, upoznati u svim benefitima koje time dobijaju, a i koje mi dobijamo kao društvo. To je nam osnovni cilj kampanje. Ante Raos, predsjednik mreže udruga osoba s invaliditetom Dalmacije, kazuje kako se putem ovog projekta stvara svojevrsna internet burza rada za osobe s invaliditetom, odnosno jedna vrsta komunikacije s poslodavcima koja će omogućiti da se iskristalizira u kojem pravcu educirati osobe s invaliditetom. Jer ako se kvalitetna komunikacija ispostavi između osoba s invaliditetom i poslodavaca, institucija, vlasti, onda ćemo doći u kratkom periodu do tih spoznaja u kom pravcu educirati i usmjeravati osobe s invaliditetom. Nažalost, mi znamo da u redovnom sustavu danas imamo 10-15 tisuća ekonomista koje ne znamo gdje ćemo i kako zaposliti. Da ne govorimo da imamo 247 tisuća osoba s invaliditetom u radno sposobnoj dobi, a samo ih je 5 tisuća na Zavodu za zapošljavanje. Dakle, mi ne znamo za 242 tisuće osoba s invaliditetom u kakvoj su situaciji, kakve su njihove sposobnosti, kakve su njihove kompetencije. Zlatko Kuftić, predsjednik udruge slijepih, napomenuje pa kako pitanje zapošljavanja osoba s invaliditetom nije samo pitanje materijalne prirode, već ono u prvom redu znači i njihovo uključivanje u kvalitetni život. Inače, projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije, a vrijedan je gotovo 130 tisuća eura. Malo nogometni turnir El Stil Svet Vinčenat Kup 2014. igraće se ovog petka i subote u Svet Vinčentu u sklopu Dana općine i manifestacije Ivanja 2014. koji organiziraju općina Svet Vinčenat, tamošnja turistička zajednica i malo nogometni klub El Stil iz Pule. Na njemu će svoje majstorije pokazati bivši igrači poznatih europskih klubova, kao što su Real Madrid, Tottenham, Juventus te vodećih klubova bivše države. Ovo će biti treće izdanje turnira koji je prije 3 godine započeo u Puli na Velom Vrhu, a potom je preseljen u Svet Vinčenat.
Prvo je počelo kroz razna prijateljstva s kojim MNK El Stil i osobno ja održava sa igračima iz bivše države, prvenstveno sa Slovenijom i sa Beogradom iz Srbije i iz Bosne. I onda se rodila ideja da zapravo okupimo sve te ljude koji su nekada igrali, a Istra je i Savičenta zapravo jedan predivan prostor i ambijent za takve stvari. Na turniru nastupaju momčadi splitskog Hajduka, zagrebačkog Dinama, Crvene zvezde, banjalučkog Borca, Rijeke, Sarajeva, Ljubljane, domaćina NK Smoljanci Sloboda, labinskog NK Malinga, pulskog malonogometnog kluba El Stil i domaćina NK Smoljanci Slobode. A od poznatijih imena na turniru će zaigrati. Znači, Crvena zvezda nastupa u sastavu od poznatijih igrača je Goran Bunjevčević, koji je reprezentativac Srbije i Crne Gore, igra u Tottenhamu u Crvenoj zvezdi. Perica Ognjenović, također je reprezentativac Srbije, igrač Real Madrida. Jovica Nikolić, igrač Majorke i reprezentativac Srbije. Iz Olimpije nam dolaze jedna jaka momčad, naši prijatelji Johnny Novak, igrač Partizana i reprezentacije, Grega Židan, Jane Zvončina, to je zapravo ekipa koja je osvojila kutiju šibica prije par godina. Iz Banja Luke nam dolazi kompletna momčad koja je pobijedila Crvenu zvezdu tamo nekakvih 80. godina u kupu. Iz Sarajeva nam dolazi od poznatijih igrača Bulent Biščević, koji je reprezentativac BiH i igrač Hajduka. I iz Rijeke nam dobro poznati Brajković, Milinović, Ban i tako dalje. Za općinu Svetvinčenat, koja je u regiji već poznata kao domaćin niza kulturno-umjetničkih programa, ovaj je turnir sa poznatim imenima iz bivše države u prvom redu njena turistička promocija, ali i prilika za isticanje potencijala u razvoju sportskog turizma. Sport je uvijek približavao i ujedinjavao ljude, gradio mostove među regijama, među državama, tako da i ova manifestacija ima širu sliku. Nakon, nažalost, ovih tragedija koje su zadesile naše države, pokušavamo kroz sport ujediniti naše narode i mislim da će to rezultirati lijepom promocijom, a isto tako lijepom pričom koja će na neki način razveseliti sve, ne samo ljubitelje sporta i nogometa, nego i sve žitelje općine Svetvinčenat i naravno goste koji će posjetiti samu općinu. Turnir započinje u petak u 18 sati na travnatom igralištu Žlinja podno znamenitog kaštela Morozini Grimani, natjecanjem po skupinama, a nastavlja se u subotu u 17 sati četvrtfinalnim dvobojima, dok je finale predviđeno u 19 sati. Prije samog finalnog susreta, revijalnu utakmicu odigrat će veterani Dinama i Hajduka, predvođeni Brankom Stuparom, Jozom Gašparom i Markom Mlinarićem s jedne, te Mikijem Rapajićem, Ivicom Šurjakom i Mladenom Pralijom sa druge strane. Evo nekoliko riječi i o vremenu. U 14 sati u Rijeci je zabilježeno 26 stupnjeva, a grijalo je ispod oblaka, makako oni rijetki bili pa je osjećaj isparine bilo ono što je kvarilo dan. U Delnicama je pak u 14 sati bilo 18 stupnjeva, a pri kraju popodneva palo je i par kapi kiše, u nekoliko lokalnih pljuskova u Gorskom kotaru. Na području Kvarnera tijekom srijede puhao je uglavnom slab istočnjak ili sjeveroistočnjak, a tlak zraka zadržao se na 1012 hektopaskala. Fronta koje smo još danas bili izloženi odmiče na istok, pa bi nas narednih dana trebalo pratiti sve ljepše vrijeme. U četvrtak vrijeme slično današnjem, ali uz još koji stupanj višu temperaturu. Promjenjivo sunčano s više ili manje na oblake kroz dan i, kako pokazuju prognostičke karte, bez izgleda za kišu. Vjetar će i nadalje najčešće puhati iz smjera bure sjeveroistoka, ali tek na momente, oko podneva nešto jače. Maksimalna dnevna oko 27 za područje Rijeke. Na Kvarneru i koji stupanj viša, kao i južnoj Istri, u Gorskom kotaru, oko 20 stupnjeva. Najniža uz obalu oko 17 stupnjeva. U Goriju tijekom noći deka još dobro dođe. I u narednih nekoliko dana pratit će nas promjenjivo vrijeme s više sunčanih perioda ili pak s dnevnom prorijeđenom na oblakom. Na području Kvarnera kiša se ne očekuje sve do narednog utorka.
kad bi mogla biti i obilnija, a najljepše bi trebalo biti u nedjelju. Temperature od 25 do 28 stupnjeva.